Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav, počinje Dnevnik, ostanite s nama. Nakon dvogodišnje pauze vraća se sajam Miro Expo, održat će se od 2. do 4. rujna zajedno sa sajmom agroproizvoda i opreme Agroexpo. Što se događa? Pomor pčela u Novoj Bukovici. U proteklih tjedan dana uginuli deseci tisuća pčela i stotinja pčelinjih zajednica. Pčelari traže odgovore kod nadležnih inspekcija. U Virovitičkoj gradskoj knjižnici i čitaonici otvorena je izložba slika Vladimira Paurića. 30 naivnih slika nastalih u posljednjih 20 godina krasit će sljedećih tjedana unutrašnjost gradske knjižnice. Nakon dvogodišnje pauze i odgađanja zbog koronavirusa, Međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viro Expo ove će godine otvoriti svoja vrata posjetiteljima. Biće to 25. jubilarni sajam, a održat će se od 2. do 4. rujna. U sklopu sajma održat će se i 11. sajam agroproizvoda i opreme Agroexpo, na kojem će se objediniti 18. županijska izložba voća, povrća i poljoprivrednih proizvoda, 17. županijsko ocjenjivanje i izložba meda, 14. međunarodno ocjenjivanje meda, te po 11. izložba ljekovitog bilja i vina. Sajam Viro Expo trebao je ove godine biti održan u ožujku, no zbog nepovoljne epidemiološke situacije datum je promijenjen, a za konačan termin određen je prvi vikend mjeseca rujna. Iako su se pripremali za nadolazeće prve ispaše, dio pčelara sada je u brizi. Jer proteklih dana pomor pčela dogodio se u općini Nova Bukovica. Nestale su cijele pčelinje zajednice, a prema prvim podacima taj se broj kreće oko njih 500-tinjak. Slatinska udruga pčelara Lipa o cijelom slučaju obavijestila je policiju, ali i nadležne inspekcije koje će istražiti zbog čega je došlo do tako velikog uginuća pčela. Tamošnji pčelari ne otkrivljuju nikoga, već žele da se utvrdi razlog kako se slična situacija ne bi ponovila, jer bez pčela neće biti ni hrane, a prema najcrnjim scenarijima, niti ljudi na zemlji. Nikad tužniji prizori u pčelinjacima u Novoj Bukovici. Deseci tisuća mrtvih pčela leže po podu, a tamošnji pčelari tek kreću zbrojati štetu. Zbog za sada nepoznatog razloga, protekli četvrtak dio pčelara primijetio je prve mrtve pčele, a broje ih i danas, gotovo tjedan dana nakon početnog šoka. Trenutno izbacuju, znači ima i dalje pčele ugibaju pred košnicama, to se vidi, snimit ćete, znači da pužu po zemlji, znači te vjerojatno koje su otrovane, znači ja pčelarim 13 godina, znači na istom ovom području i nisam nikad imao, znači repica se sijala i prije i nikad nisam imao nikakve gubitaka. No sada ih ima dobar dio pčelara u Novoj Bukovici. 20 iskusnih pčelara godinama je marljivo radio na povećanju pčelinjih zajednica da bi se to preko noći uništilo. Jedan od njih je i Branko Teodorović koji se pčelarstvom bavi 20 godina. Ja imam dva pčelinjaka, jedan mi je tu u Bukovačkom Antunovcu, on je nekih 4 km odavde. Tako da taj pčelinjak nije dobio. Tamo je sve u redu. Međutim, imam kod kuće 1,5 km odavde, 25 košnica. Pčelinjak, tu su dobile skoro sve. Nije to sad da su pčele sve uginule u košnici. Ima tu još malo pčela, međutim, te pčele su osuđene na propast. Tako da u biti proizvodnja za ovu godinu sa tog mog pčelinjaka od 25 košnica bit će 0 bodova. Gotovo cijele pčelinje zajednice na tome području počele su ugibati proteklog četvrtka, a procjene o stradalim zajednicama svakim danom su sve gore. Iako su se trebali pripremati za prvu ispašu, pčelari sada zbrajaju štetu. Inače, evo u krugu ovako promjera nekako 2 km od ove lokacije gdje je pčelar uočio pomor, imamo po godišnjoj dojavi pčelinjih zajednica 784 društva, a u promjeru od 3 km je i preko 900 društava. Po našim evo nekakvim preliminarnim podacima smatramo da je do sada 500 pa vjerojatno i više pčelinjih društava zaraženo, odnosno kontaminirano. Pa mi tu u krugu od 2 km imamo oko 400 košnica. Ja ne vjerujem da je jedna ostala nedirnuta. To je ogroman gubitak. I nisam, to sam ja u pitanju, pa rekao, mene ne voli, pa onda aj napravio zbog mene. Nas je desetak tu u pitanju, jel?
Tako da nije to namjerno, to je nehotice, čovjek je išao zaštiti svoje, a nije razmišljao na posljedice. Tamošnja udruga pčelara o cijelom je slučaju obavijestila policiju koja je napravila uviđaj, a obavještene su i sve nadležne inspekcije. Procijenjena šteta je zasigurno velika jer tek nam dolazi glavna paša, to je Bagremova paša. Kao što vidite iza mene je uljana repica koja nam je razvojna paša, da se pčelinje zajednice razviju i da u što većem broju budu tijekom naše glavne paše. U ovom trenutku nastradale su pčele izletnice, koje imaju višestruku funkciju, osim što donose med i pelud, one i griju leglo. I u ovom trenutku pčelinje zajednice su u vrhuncu svog razvoja, što znači ako nastradaju izletnice, neće imati tko donositi hranu, a neće imati tko ni grijati leglo. Dok čekaju rezultate inspekcijskog nadzora koji će sigurno potrajati, pčelari ne žele nikoga okrivljavati. Najbitnijim smatraju utvrditi razlog ovako velikog pomora pčela u nekoliko dana. Nama je sad najbitnije da se to vidi u javnosti, da se do takvih starijih ne dolazi. Jer šta se desi, ima tu pčelara koji imaju na jednom mjestu pčelinjak i njemu ako je otišao sad cijeli pčelinjak koji će živjeti. Ima pčelara koji samo žive od pčelarstva, naprimjer ko ja. Kod mene niko ne radi jedno pčelarstvo što se bavi. Tu bi apelirao da institucije, odnosno inspekcijski nadzor, da utvrdi gdje je greška, da se tako nešto ne bi događalo, jer imamo jako puno članova udruge, a i znači, proizvođača meda, koji namjeravaju se baviti time još jako dugo i mi njih jako cijenimo i želimo im dati maksimalnu podršku. A jedino način da se spriječe ovakvi nesretni slučajevi je, trebamo vidjeti gdje je, koji je uzrok ovoga velikog pomora i apelirati zapravo i educirati ljude da se takve stvari ne dogode. Ne možemo sumnjati ni na koga, niti želimo upirati prst u ikoga. Zapravo mi kao udruga, kao neprofitna organizacija, mi na to nemamo niti pravo. Ne želimo da ovaj slučaj ispadne kao neko optuživanje naših prijatelja ratara, jer zapravo mi ovisimo jedni o drugima, živimo jedni s drugima. A tu su upravo pčele koje povezuju i poljoprivrednike i pčelare. Jednako su bitne i jednima i drugima. A sada je na samom početku godine za ove pčelare gotovo sve propalo, pa i najvažnija paša Bagrem. Molimo Boga samo da nam pčele opstanu. Evo, a sad prinos, bojim se da ovaj prvi med ništa, a za Bagrem da li će šta biti, jel će opstati šta ili neće, vidjet ćemo. Poznato je dobro da pčela vam najbolje voli žuti cvijet. Ona čak i kad bagrem cvate, ona će rađe otići na repicu. Mada bagrem ima puno više nektara. Žuto je žuto. A nama se zacrnulo. Pčelari ističu da se za ovaj slučaj zainteresiralo i Ministarstvo poljoprivrede. I dok ovi pčelari zbrajaju štetu, nažalost nisu u tome jedini. Međimurski i podravski pčelari također zbrajaju štetu u svojim pčelinjacima, gdje je situacija i teža, pa broje više stotina tisuća mrtvih pčela. Što se događa, pitanje je na koje će se narednih dana nestrpljivo čekati odgovor. A brojati mrtve pčele nije samo stvar pčelara, nego cijelog čovječanstva, za koje su ove male životinje itekako bitne. U proteklih 7 dana u Virovitičko-podravskoj županiji na koronavirus testirano je bilo 275 osoba, od čega je 41 osoba bila pozitivna na COVID-19. To je otprilike 15% pozitivnih u odnosu na testirane u proteklom tjednu, a situacija je stabilna i kod osoba koje zahtijevaju bolničko liječenje. Trenutno je 9 pacijenata koji zahtijevaju bolničku njegu u Virovitičkoj općoj bolnici, a dobre su vijesti da u proteklih tjedan dana nije bilo preminulih osoba na tome području. U gradskoj knjižnici i čitaonici Virovitica proteklog tjedna otvorena je izložba slika naivnog slikara amatera iz Lipika Vladimira Paurića. Izložio je 30 slika nastalih u posljednjih 20 godina i to mu je 6. izložba u Virovitici. Gotovo mu je 9 desetljeća, ali još uvijek stvara. Ovaj samouki slikar boje na platno kroz motive naivne umjetnosti prenosi još od mladosti. U Virovitici Vladimir Paurić iz Lipika izlaže 6. put. Uživam u tome kad radim. Iskreno moje osjećaje prenašam na platno. 25 slika nastalih u posljednjih 20 godina ovaj put izložio je u okrilju gradske knjižnice i čitaonice. Ovoga puta
je naš gost već po drugi puta u Virovitici, odnosno u našoj knjižnici, gospodin Vladimir Paurić, slikar naivac iz Lipika, koji je svoje zapravo prve slikarske i umjetničke motive pronašao živeći u Virovitici. Njegova izložba će trajati do polovine mjeseca svibnja i pozivamo sve zainteresirane da dođu i pogledaju ovaj zaista vrhunski naivni izraz. Vladimir Paurić slikarstvom se bavi već pola stoljeća jer, kako naglašavam, u njemu pronalazi unutarnji mir, radost i neizmjerni užitak. Motivi sela i života u ruralnom kraju prevladavaju na slikama ovog amaterskog slikara. Boraveći u Virovici imao priliku obići Podravinu i tamo sam vidio naivne umjetničke radove i toliko sam se zaljubio u te radove da sam i sam počeo slikat, eto, i dan danas poneku sliku napravim. Meni su sve slike jednako drage i eto, volim živost, poruke preko tih slika šaljem i to je moj izričaj umjetnosti. Koju stvara unatoč invaliditetu. Tehnikom ulja na platnu izražava svoje osjećaje, ali i sjećanja iz mladosti. To je sve ulje na platnu. Ja sam invalid bez desne šake, a da radim na staklu pa da mi padne, bilo bi šteta. Onda na platno kad padne, nema štete. Svoje radove Paurić do sada je izlagao na više od 40 samostalnih i skupnih izložbi u Hrvatskoj i Njemačkoj i svugdje je, kaže, naišao na izvrstan odaziv publike. Imamo i slika u Italiji, u Njemačkoj, Austriji i tamo sam imao i izložbe i tako uvijek sam poklonio neku koju ili prodao neku sliku i tako sam ostao bez dosta slika. Posljednji je put u Virovitici izlagao uoči Uskrsa 2019. godine, pa nije slučajno da je i ovogodišnja izložba povezana s najvećim kršćanskim blagdanom. Dodatno ju obogaćuje podrška obitelji. U svakom slučaju mi je posebno drago što otac izlaže nakon 3 godine, a čini mi se da je ovo sve skupa 6. izložba koju je on u Virovitici od 1992. do sada organizirao i upravo mi je drago to što je ova izložba upriličena povodom našeg najvećeg katoličkog blagdana Uskrsa. Ova je izložba prodajnog karaktera, pa svi ljubitelji naivne umjetnosti sljedećih mjesec dana uz uživanje u slikama mogu izabrati i poneki primjerak za sebe. I za kraj dnevnika vremenska prognoza. Sutra u sjevernim predjelima unutrašnjosti djelomice sunčano uz postupni porast na oblake s jugozapada. Na Jadranu i područjima uz njega bit će umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s kišom i to u drugom dijelu dana. Tijekom noći na petak kiša će se proširiti i na sjever. Vjetar će biti većinom slab, u Slavoniji umjeren jugoistočno. Na Jadranu će zapuhati jugo i jačati, pa će u Dalmaciji popodne mjestimice biti jako, ponegdje i olujno. Najniža temperatura zraka bit će od -2 do -2, na moru od 7 do 11, a najviše dnevno uglavnom od 15 do 19 celzijevih stupnjeva. Približavanje novog frontalnog poremećaja s jugozapada doprinjet će pogoršanju biometeoroloških prilika. To će se najprije osjetiti na Jadranu, u Lici i Gorskom Kotaru, a prema kraju dana i u ostatku zemlje. Meteoropati se mogu žaliti na umor, manja koncentracija i slabije raspoloženje. Kronični bolesnici će teže podnositi tegobe, od kojih inače pate, a u noći na petak mogu se javiti smetnje sa snom. Idućih dana promjenljivo i nestabilno, te postupno sve toplije. U petak oblačnije s češćom i lokalno obilnom kišom, ponegdje i pljuskovima s grmljavinom koji osobito u Dalmaciji mogu biti izraženi. U subotu prolazno smirivanje i razvedravanje, a u nedjelju ponovno mjestimična kiša i grmljavina. U petak u Slavoniji vjetar slab do umjeren jugoistočni, a za vikend na kopnu umjeren do jak jugozapadni. Umjereno do jako, ponegdje i olojno jugo, u subotu će prolazno oslabiti i okrenuti na jugozapadni vjetar. Temperatura zraka bit će u porastu. S vremenskom prognozom stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ponovno smo s vama sutra u 19 sati. Do tada, srdačan pozdrav!